U jeku epidemije koronavirusa u Hrvatskoj se ponovno pojavila dobro nam poznata epidemija, a to su one teme o ustašama i partizanima. S nama je danas profesor na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, povjesničar Tvrtko Jakovina. Lijep pozdrav. Hvala vam lijepa. Prije nekoliko dana svjedočili smo incidentu u Okučanima na obilježavanju akcije Bljesak. Predsjednik Milanović napustio je to obilježavanje jer je u službenom protokolu gospodin imao majicu s natpisom "Za dom spremni". Kako vi gledate na cijelu tu situaciju? Pozdrav "Za dom spremni" je pozdrav iz ustaškog vremena i ovo raspravu koja se obnovila unatoč koroni na Bljesak je zapravo jedna rasprava koju u ovom društvu vodimo, a to je rasprava oko rehabilitacije ustaštva. Drugih rehabilitacija nema, dakle ne govori se ni o kakvim slavljima partizanskih brigada i slično, tako da zapravo moramo biti na čistu da je to pitanje kojim putem i kakvim putem i kakvu Hrvatsku želimo graditi. Hrvatsku koja će biti utopljena u koji tip ili spojena sa kojim tipom, kako to vole reći naši desni političari od HDZ-a do Škore, sa totalitarnim režimima. Meni se čini da je predsjednik Republike nastupio neočekivano principijelno za šefa države i da je to bila dobra gesta, da je to gesta koja može raspravu oko pozdrava usmjeriti u pravom smislu, jer to zaista nije rasprava niti o 1991. i 1992. kada je Tuđman rasformirao HOS. Najmanje je priča o 1941. odnosno 1945. To je priča o Hrvatskoj u 21. stoljeću i oni koji imaju vlast o tome moraju voditi računa. Profesor Jakovina, može li se, da jednom razjasnimo to, vi ćete kao povjesničar to najbolje znati, može li se pozdrav "Za dom spremni" ikako drugačije tumačiti osim kao ustaški pozdrav iz Pavelićeve NDH? Ne, zato jer oni koji su ga 1991. godine u stranačkoj miliciji HSP-a preuzeli, su sebe vidjeli isključivo kao nastavnike onih vojnika koji su se 1941. do 1945. godine borili na strani poraženih ustaških jedinica. Oni su o tome govorili javno, oni su o tome govorili tada, oni su zbog tog razloga konačno bili zabranjeni i taj pozdrav nije imao nikakvo pravo građanstva dok Hrvatska nije s vremenom počela klizati u ovu situaciju u kojoj manje ili više klizi već posljednjih 27-28 godina. I tu smo još uvijek s tim raspravama i te rasprave iskreno neće biti gotove sve do onoga trenutka dok se ili potpuno ne promijeni ustroj svijeta koji je nastao 1945. godine. Ako hoćete, taj se ustroj neće promijeniti zbog toga što nema interesa ni kod jedne velike svjetske sile da se promijeni. Dakle, zato nisu zainteresirani ni Sjedinjene Države, ni Kina, zato je još manje zainteresirano Ujedinjeno Kraljevstvo koje je važna sila ostala po izlasku iz Evropske unije, upravo zbog Vijeća sigurnosti, Francuska, jer je jača od Njemačke samo po Vijeću sigurnosti. Prema tome, o tome taj trenutak ne možemo čekati ili iščekivati. Mi se utapamo u raspravama o prošlosti sa nikakvom nadom da će to donijeti boljitak osim produbljenja unutarnjeg stanja, mentalnog građanskog rata. Rekli ste da su 91. uzeli taj pozdrav naslanjajući se na ustaški pozdrav. Tako je, o tome govori i danas. Mogu li se ovi ljudi danas, nekadašnji pripadnici HOS-a, sad pozivati da oni taj pozdrav ne povezuju sa 40. godinama, nego upravo sa početkom 90. kada su pod tim pozdravom se borili za Hrvatsku, kako kažu? Ali pod tim pozdravom su se borili oni koji su ušli u Hrvatsku stranku prava i miliciju jedne stranke koju je Hrvatska država, Hrvatska vojska rasformirala, jer kao prvo niste mogli imati dvije oružane formacije u organiziranoj državi i zato jer je taj pozdrav činio ogromne probleme i tada Hrvatskoj i koristio propagandi koja je dolazila sa druge strane i slično. Dakle, ti se ljudi nisu sramili ustaškoga
porijekla svoga pozdrava. Oni su to isticali, oni to ističu i danas. Dakle, nije nikakav slučaj da se njihove jedinice zovu po ustaškim bojovnicima, da su njihovi datumi takvi i tako dalje. Dakle, to je gotovo atak na zdrav razum i logiku. Dakle, svatko tko zna hrvatski jezik može otići u njihove stranačke novine i to pronaći. Ili, ako ne vjeruje stranačkim novinama, može pogledati što je predsjednik Tuđman o tome mislio. Ili, ako zna nešto malo bolje povijest, onda mu ne trebaju ni jedna od ova dva prethodna izvora, zna to i bez toga. Mislite li da je premijer Plenković trebao postupiti isto kao i predsjednik Milanović, baš zato što se često poziva na Franju Tuđmana? Mislim da je predsjednik Plenković trebao postupiti već i ranijim situacijama slično, baš zato što se vrlo često poziva na evropske vrijednosti i na ono što je izgradilo našu zajedničku evropsku kuću koja će 9. svibnja proslaviti još jednu od obljetnica. To je trebao biti pravi početak. Trebao je to učiniti ministar vanjskih poslova koji je izjavio da je demokracija stvar percepcije. Znate, demokracija nije stvar percepcije, naše vrijednosti nisu stvar percepcije po kojima netko može zaključiti da je možda u Sjevernoj Koreji jako puno demokracije, a u Americi baš nimalo demokracije. To nije stvar percepcije, to je mjerljiva stvar i tako bismo se mi, pogotovo male zemlje, pogotovo zemlje sa posebnim iskustvom prošlosti, trebale prema tim vrijednostima odnositi. Položaj predsjednika vlade Plenkovića je drukčiji zbog toga što on dolazi, što se on nalazi u jednoj stranci koja dugo vremena igra sa sentimentima koji su naslonjeni na 45. godinu i to na poraženu stranu, što ima takvo krilo u svojoj stranci, što ima niz ljudi koji su oko njega, uz njega. I apsolutno što su uvijek neki izbori, pa je tako ovo sada situacija u kojoj bi on čak vjerojatno mogao se i ispričati da zbog izbora je eto permisivniji nego što bi možda bio, iako nepermisivne akcije još uvijek čeka. Bili u nekoj normalnoj državi, ovaj događaj je trebao napustiti taj čovjek sa spornom majicom, a ne predsjednik države? Ili to bio da smo se normalizirali, već ste rekli, to nije pitanje prošlosti, ovo je pitanje 21. stoljeća? Tako je. Dakle, kad imate kapilarnu normalizaciju koja je nekada brža, a nekada sporija, onda ovo postaje sada nešto na što ljudi govore da to nije trenutak, da je trebalo gledati širu sliku i tako dalje. Ne, ovo je, to je baš bio taj trenutak. Zbog toga što, i to je zapravo više poruka, ja bih rekao, predsjedniku Plenkoviću nego Milanoviću. Normalizacija majica danas na Bljesku znači puno više toga godinu ili dvije dalje ako se nešto neće učiniti, kao što to možemo gledati u odnosu na vrijeme predsjednika Tuđmana i vrijeme onoga što imamo sve do danas. Taj proces se neće zaustaviti, ali on ne govori o rehabilitaciji NDH. On govori o tome kakva je vizija Hrvatske u 21. stoljeću. Vijeće za suočavanje s prošlošću zaključilo je da se pozdrav za dom spremni može koristiti u strogo komemorativne svrhe HOS-a, inače baš i ne. Sad imamo tu još jednu zanimljivost, a to je da nam objasnite kako je zapravo HOS ima veze s Bljeskom. Ili nema baš puno? Naravno da nema, i ono što se meni čini da prvo nema zato što ga 3 godine već nije bilo. A s druge strane, meni se čini doista nevjerojatno da zemlja koja je proizvela 500.000 branitelja koji su nosili odore Hrvatske vojske, broj branitelja još uvijek raste. Zašto ti ljudi ne kažu da se na ovaj način jedna milicija koja je postojala oko godinu dana stavlja uz rang ili možda na čelo čitave te enormno velike vojske od 500.000 branitelja koji zapravo padaju u drugi plan. Dakle, biti u vojsci je bilo ništa. Ovo postaje glavna stvar. Upravo zato, jer to nema baš nikakve veze sa prošlosti i nema nikakve veze što se dogodilo, mi smo u ovoj situaciji. Vijeće za suočavanje sa posljedicama nedemokratskih režima, kako su se zvali, radeći na taj način distinkciju između Titovoga režima i režima koji je bio prije drugoga svjetskoga i tijekom drugoga svjetskoga rata, nije zakonodavno tijelo. Dakle, odluke jednoga povjerenstva nisu zakoni. Ova zemlja još uvijek ima zakone. Ako predsjednik
vlade ili sabor želi adaptirati te zakone koje, ili preporuke koje je povjerenstvo donijelo, onda to trebaju pretvoriti u jasnu zakonsku objašnjivu schemu. Naravno, bilo bi vrlo zanimljivo vidjeti na koji način će to evropskim partnerima objasniti, recimo na engleskom jeziku, koji su to komemorativni trenuci i da li su to komemorativni trenuci baš svaki ili samo tamo gdje su stradali vojnici HOS-a. Međutim, nitko ne govori o stradalima HOS-a. Što onda što su se borili pod ustaškim znakom, njih se može komemorirati kao pale vojnike u borbi za Hrvatsku 90. godina. Problematičan je usklik. Nitko ne omalovažava žrtvu, koliko sam ja shvatio. Da. Nekoliko dana prije ovog događaja, koji je ponovno dakle, probudio ove strasti uvijek omiljene u Hrvatskoj, šef države rekao je da ploču HOS-a koja je bila postavljena u Jasenovcu, onda kako bi se smirile strasti, izmiješana malo dalje, da tu ploču treba baciti. Je li vi mislite da tu ploču treba baciti? Da je toj ploči možda mjesto u Jasenovcu i je li toj ploči zapravo mjesto igdje u Hrvatskoj? Pa ja bih rekao da je ploči sa možda stradalim vojnicima negdje mjesto, ako postoje oni koji komemoriraju. Mislim da insignijama i grbu i ustaškom pozdravu nigdje nije mjesto u Hrvatskoj. Mi smo dakle dobili ploču sa ustaškim pozdravom u Jasenovcu. Dakle, to nije sve skupa bilo slučajno, to je čitav paket je zapravo stajao iza toga i ODI koji se stvorio u međunarodnoj zajednici, pa i sa ovim Associated Press i New York Times koji su o svemu tome javljali, beskrajno šteti Hrvatskoj u jednoj borbi koju Hrvatska ne može izvojevati jer promjene u ustroju svijeta neće biti još tako dugo da ovo izgleda doista nevjerojatno kad bismo potpuno po strani stavili što je ta država za vrijeme Drugog svjetskog rata bila i što se pod tim pozdravom događalo. Dakle, uopće ne ulazeći u moralne, nego ostajući čisto na pragmatičnoj razini. Kad bismo ulazili u moralne razloge i u moralne obzire, imali bismo zapravo jednu užasnu situaciju i žalosno je da moderno društvo ili društvo koje aspirira biti moderno na početku 21. stoljeća se na ovaj način odnosi prema vlastitoj prošlosti. Gospodine Jakovina, mislite li da sad potpuno ogolimo cijelu ovu priču, da bi bilo zapravo najbolje, najjednostavnije, najsigurnije za sve u ovoj državi da se pozdrav za dom spremni zakonom zabrani? Mislim da bi bilo najbolje da se držimo vrijednosti Republike Hrvatske i Ustava i zakona Republike Hrvatske. Ako ćemo se pridržavati zakona, onda ćemo stvoriti društvo koje će biti jednako ili jednako ravnopravno za sve, gdje će svi imati sigurnost pred istim, po istim pravilima. Na ovaj način to nemamo, međutim, mi to nemamo već toliko dugo desetljeća da je upravo problem što nismo i nećemo ni imati ako imamo vlastodržce koji smatraju da je demokracija stvar percepcije. To se treba promijeniti. Demokracija nije stvar percepcije, demokracija je stvar poštovanja vladavine prava. O ovom svemu razgovarali smo, ovo je bila prošlost, ali sad ćemo ostati u prošlosti, zato što je zapravo prije prošlosti nekako i naša sadašnjost, a nažalost vjerojatno i budućnost. O ovome dakle razgovaramo na 40. obljetnicu smrti Josipa Broza Tita. Danas, nakon toliko godina kad se podvuče crta, što vi kažete, je li Tito ipak bio više pozitivan ili negativan lik? Pa zovite, ja sam povjesničar hladnog rata koji je prije točno 3 dana završio jednu knjigu od preko 700 stranica o vremenu hladnog rata i nešto malo više. Tako da je to tema kojom se ja stalno bavim i koju stalno promatram i radim profesionalno. Tito je trajao neobično dugo i Tito je izrastao u povijesnu figuru kakva se na ovim prostorima i iz male nacije neće pojaviti još stoljećima. Dakle, vjerojatno nećemo imati takve okolnosti, vjerojatno se neće dogoditi hladnoratovska situacija, neće se dogoditi situacija da ćete imati s jedne strane Sovjetski savez i lager, s druge strane Zapad i tako dalje. To je učinilo Tita vrlo važnim.
globalno važnim. I bez obzira što su neki od mojih kolega, govoreći o 40 godina Titove smrti, rekli da je nestalo i revolucije, i ideologije, i države, i nesvrstanih kao glavnog vanjsko-političkog postignuća, to nije istina. Nesvrstani pokret postoji, on ima svog predsjedavatelja, oni se nalaze i dalje, i to je najveća zajednica država u svjetskoj povijesti, ako izuzmete Ujedinjene nacije. Međutim, to je sve skupa sada nevažno. Ono što je, zašto je Tito važan ovdje? Važan i bit će važan. Dok god mi imamo s jedne strane rasprave o ustaškom pozdravu, primjerice, to automatski diže i obnavlja Tita koji je mrtav 40 godina, a rođen je u predprošlom stoljeću. Dakle, znate, iako sam ja povjesničar, iako to meni može biti možda čak i cool i dobro za moju profesiju, to je devastirajuće da se vi u 2020. godini bavite kao živim čovjekom, nekim koji je mrtav 40 godina. A znate da je 4 mjeseca u politici dugo vrijeme, a kamoli 40 godina. Mi imamo izmaknute vrijednosti. To je doduše povezano i sa slabošću historiografije. Da je historiografija otvarala te teme. Da je historiografija Tita osvijetlila sa različitih stvari, onda bi vjerojatno imali nešto malo jasniju sliku. Ovo su bile njegove sjajni trenuci koji su možda bili marketinški jako dobri ili vrlo vidljivi i slično. Ovdje se ponašao kao klasičan diktator, kao klasičan čovjek Kremlja, Kominterne, koji je razumijevao razvoj u svijetu kroz marksističke krute obrasce. Na taj način bi ga trebalo promatrati i danas. On će ostati još dugo vremena mjesto prijepora, još dugo vremena će se rađati na ovom prostoru generacije koje će se određivati prema njemu i imati o njemu vrlo jasno mišljenje, baš kao što Francuzi imaju oko Napoleona. Međutim, važno je naučiti iz načina na koji se Hrvatska nije suočila sa Titom, da će nas isto dočekati sa vremenom 90. godina. Dakle, mi ne otvaramo teme o 90-ima koje su bolne, to će nas dočekati. Pa će nam sve doći na naplatu. Doći će nam na isti način na naplatu i ponovo će dijeliti društvo koje se neće moći koncentrirati na razvoju 22. stoljeću ako će se baviti događanjima iz konca 20. stoljeća. Možete li izdvojiti jednu stvar koju Titu najviše možemo zamjerati i jednu na čemu mu možemo biti zahvalni? Od ovoga što bih ja izdvojio kao pozitivno, izdvojit ću jednu, a to je modernizacija društva. Dakle, možda svi su skloni to ignorirati, ali Hrvatska je po dolasku Tita na vlast imala, Hrvatska imala je 76% ljudi koji su imali osnovnu školu ili manje, a 18% nepismenih. U drugim dijelovima Jugoslavije ta slika, osim u Sloveniji, je bila još katastrofalnija, a ponegdje kao u Makedoniji i Kosovu je bila užasna. Modernizacija, mogućnost da ulazite na tržište rada i na tržište obrazovanja, bez obzira iz kakve sredine dolazite. Čini mi se da je to dosta važno bilo u našem kontekstu. I ono što se meni čini kao diplomatskom povjesničaru je poimanje svijeta. Dakle, svijet koji postaje pozornica. Jugoslavija svoju krizu sa Staljinom čini međunarodnom, a onda to čini i kasnije kroz politiku koju vodi. Meni se to čini dosta važnim, pogotovo kad gledate današnju prilično usku parohijalnu hrvatsku i vanjsku politiku i način na koji uopće doživljavamo sebe u svijetu, sebe u Evropskoj uniji, da ne govorim sebe unutar Ujedinjenih nacija i tako dalje. Mislim da je to bilo važno. S druge strane, kao što sam rekao, on je čovjek 19. stoljeća. On je čovjek koji je jednim dijelom odgajan na kominternovskim schemama i tako dalje. Njegovo razumijevanje demokracije i ljudskih prava jest bilo relativno u suglasju sa velikim dijelom evropskih političara toga vremena. Cijela istočna Europa je nedemokratska, Grčka je nedemokratska, Portugal i Španjolska su nedemokratski, Latinska Amerika, veći dio Azije i tako dalje, da ne govorimo o Africi. Dakle, to je svijet u kojem on djeluje. Međutim, taj teret je ostao u društvu koje nije
bilo sofisticirano, koje nije moglo se nositi, koje je trebalo drugačije modernizaciju svoju poimati. Tako da bih taj jedan nedemokratski ideološki usmjereni razvoj koji onda sa sobom mogao povući u jednom trenutku Goli otok, u drugom trenutku neslobodu govora i slično, ono što bi Titu se trebalo najviše prigovoriti. Međutim, upravo te stvari treba naučiti, a ne reći, a to je ono što mi danas imamo sa Za dom spremni, da je Tito, ili koji bi rekli, da je Tito u stvari možda bio i dobar, samo eto nije bio dobar Hrvat. Jer vrijednosti demokratske su ono za što se moramo boriti, a ne reći da su moje vrijednosti, koje mogu biti nacionalističke ili vrlo uskogrudne, zapravo dobre, samo trebaju imati moju boju ili moj predznak. I u nedavnoj predsjedničkoj kampanji velika rasprava se vodila o Titu, odnosno o tome treba li njegovu bistu vratiti na Pantovčak. Je li bi to bilo ponovno vraćanje u povijest? Je li zapravo zaslužuje li Tito da njegova bista bude na Pantovčaku? Je li mu tamo mjesto? Mislite li da je predsjednik Milanović trebao to vratiti ili pustiti sad kako je, neka ostane tako? Čini mi se da je on napravio bolje od dvije mogućnosti. Po mom sudu, a mislim da bi se i mnogi hrvatski ekstremni desničari složili, je potez gospođe koja je bila predsjednica Republike izazvao to da u jednoj modernoj Titovoj vili Zagorje nemate sada niti jednu bistu. Možda bi oni koji su skloni nekakvim povijesnim reminiscencijama željeli da su neki od hrvatskih prvaka iz prošlosti ili panteon tamo. Bez Tita, evo, ponovo se izlažući mogućim kritikama, Tito je najvažniji i najveći hrvatski politički lider uopće, koji je jedini stekao svjetsko ime i ne ulazeći sada u njegovu kvalifikaciju. Ta se stvar neće promijeniti. Hrvatska, naravno, 2020. može birati da li joj treba podsjećanje na takvog lidera ili ne, ali Hrvatska nema niti raspravu o Titu i nema raspravu o njegovih 40 godina zemlje koju je stvorio i jednog dugog razdoblja koje je tom zemljom vladao. Mi se ne možemo pogledati u ogledalo da se ne odredimo prema Titu, ali prema povijesnoj ličnosti tako kompleksnoj se morate odrediti u svim njezinim aspektima. Evo, profesore Jakovina, hvala vam lijepa na gostovanju. Biće sigurno još prilika da razgovaramo o ovim temama i o ustašama i o partizanima i o Titu, jer eto, živimo u Hrvatskoj pa nemamo baš previše drugih tema. Nažalost bih rekao, ili ako hoćete vrlo usko za povjesničara, jest, ja ću još biti dugo vremena, nadam se, umirovljenik, ali nažalost te teme će biti prisutne u našim medijima.